Hrvoje Smolčić, novi igrač Eintrachta iz Frankfurta. Hrvoje, evo, nakon dugi niz godina provedenih u Rijeci, došao je trenutak rastanka. Kakav je osjećaj? Pa što da vam kažem, evo, nakon 9 godina odlazim iz Rijeke, praktički stvarno iz svog nekog drugog doma. Premda nisam iz Rijeke, tu sam već toliko dugo da se stvarno osjećam kao doma i stvarno teško mi je. Tu sam proveo stvarno dugih i prelijepih 9 godina, bilo je uspona i padova, ali na kraju svega stvarno sam ponosan na sve što se napravi i sretan i ponosan odlazim odavde. Oprošaj nije bio kako si zamišljao, vjerovatno u finalu Kupa Hrvatske. Da, svakako, evo, to mi je nekako na kraju svega najteže, zato što nije odlazak kakav sam planirao i kakvom sam se nadao. Stvarno sam htio otići u nekoj pozitivi, u nekom ljepšem ozračju. Tako da, to nije bio, ajmo reći, moj dan. Još jednom se ovim putem ispričavam svim navijačima na tom incidentu kojeg sam napravio, kojeg je na kraju možda nas koštao trofeja i stvarno, stvarno se najiskrenije kajem. I stvarno mi je i žao i jako teško, ali evo, u ovom trenutku stvarno sam ponosan jer sve zadnje 4 godine te koje sam proveo u prvoj ekipi, stvarno sam svakom trenutku, svakoj utakmici dao sve od sebe, tako da nemam sebe što zamjeriti, isto tako i u toj zadnjoj utakmici, tako da evo, stvarno mi je drago da sam bio dio ove Rijeke. Vratimo se na neke vedrije teme, šta ćeš najviše pamtiti iz ovog perioda u prvoj ekipi, koji trofej, koji možda neku utakmicu izdvojiti? Pa sigurno da bi pamtio finale, da sam ih igrao ili da sam nažalost ovo osvojio, ali to prošlo finale koje smo osvojili sam bio ozlijeđen pa nisam igrao. Najbitnije da smo ga osvojili, ali mislim da ću najviše pamtiti pobjede protiv Osijeka u polufinalu Kupa, gdje smo nakon 2-0 preokrenuli rezultat i to smo stvarno napravili jedan ogroman posao i na kraju smo to finale i osvojili, tako da sigurno da mi ta utakmica će mi ostati za uvijek u pamćenju i pobjede na Poljudu kojih je stvarno bilo evo puno u ovih zadnjih par godina, tako da na njih sam najviše ponosan. Ipak je to, ajmo reći, utakmica više od svih drugih, tako da evo, stvarno mi je drago da sam imao priliku pobijediti tamo, nažalost evo ne i na ovoj zadnjoj utakmici, ali stvarno evo, to su neke od najljepših sjećanja koje sam ovdje imao. Tvoj put bio dug i težak, koji je svaki put svakog nogometaša, sam se spomenuo 9 godina si u Rijeci. Kako sad gledaš na taj period u školu nogometa od onih početaka pa do dolazaka u Rijeku, pa do prve ekipe, sav onaj period koji si morao proći svojeg razvoja u ovome klubu? Pa doći s 13 godina stvarno nije lako. Srećom sam imao tu brata i prijatelja koji su bili kraj mene. 9 godina u drugoj sredini, stvarno nešto što nije stvarno lako izdržati i bez obitelji, bez prijatelja, tako da jedan, ajmo reći, težak period, ali isto toliko koliko je težak, toliko je bio i lijep, jer proveo sam stvarno jako puno lijepih trenutaka i na terenu i van terena i u gradu i tu sam i završio i srednju školu, tako da tu sam proveo stvarno veliki dio svog života, tako da stvarno sam ponosan na sve što sam ovdje proživio i nadam se da ovo nije s Bogom, nego samo doviđenja. I na kraju, Hrvoje, možda jedna poruka za vjerne navijače Rijeke, a i tvoj suigrač u slačionici. Pa da, stvarno hvala svima na ovih predivnih 9 godina. Hvala svim trenerima koji su me trenirali. Hvala svima u klubu, predsjedniku, upravi i svima koji su bili dio moga puta, isto tako i čistačicama i ljudima koji su mi kuhali u restoranu, tako da svima njima sam veliki dužnik, svi ćete mi ostati u jako lijepom sjećanju. Posebice hvala navijačima, pogotovo na ovoj zadnjoj gesti, na Poljudu. Evo, stvarno, zahvalan sam Armadi koja me puno puta podržala i stala iza mene. Hvala im posebno na tom zadnjem trenutku mom u Rijeci, gdje su, bez obzira što sam, ajmo reći, na neki način oduzeo im taj trofej, stvarno su stali uz mene i na kraju utakmice su mi dali pljesak podrške koji mi jako puno znači. Hvala svima.
Karoj, mislim da suze emocije dovoljno govore o tebi kao igraču i čovjeku. Mi u klubu želimo ti sve najbolje u karijeri, vjerujemo da je Eintracht jako dobro izabrao i želimo ti prije svega puno sreće u tvojoj nogometnoj karijeri u budućnosti. Hvala vam lijepo.